Apieva ti sappias mobiese so. Poi lijepi mjesec i zavjesa i on nama lijepo svijetli ovdje sobu. A... Šta si stavio ruku? Ruku ne možeš ništa napraviti kad Luka sprijeda. Luka mora biti iza mobitela. Lupana, šta to radiš? Amo, kako ide pjesmica? Dohvati mi, tata. Mjesec. Bravo! Ja te mogu čuti. Dakle, mene rozsjao. Došao je dida i poplašio nas dva. Zato dida da možemo vidjeti mjesec. Imamo pjesmu mjesec. Nemoj zatvoriš kure, bit će mračno.